Pozdrav, ja sam Islav, novi inspektor i u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti BMW X1 u 18D oznaci sa 2.0 dizelskim motorom iz 2018. godine sa 74.000 km. Od važnije opreme na vozilu možemo izdvojiti prednja LED svjetla te svjetla za maglu. Vozilo ima manje oštećenje na prednjem braniku. Dolazi na aluminijskim felgama sa 17 solnim kotačima ljetnima. Lijeva strana vozila u dobrom stanju. Vozilo dolazi sa stražnjim toniranim staklima te krovnim nosačima. Stražnja strana vozila ima manje oštećenje na braniku. Možemo izdvojiti stražnja svjetla u LED izvedbi kao i stražnje parkirne senzore. Vozilo smo također pregledali sa mjeračem za debljinu vlaka. Lijeva strana vozila unutrašnjost vozila u korektnom stanju. Potrebno bi bilo napraviti dubinsko čišćenje. Imamo stragan naslon za ruku te dodatne USB priključke. Prednja vrata imamo sva četiri podizača na struju kao i elektronski podesio retrovizore. Vozačevo sjedalo je podesio po visini. Imamo kožni multifunkcionalni volan. Vozilo ćemo i pokrenuti. Znači, automobil ne prikazuje nikakve greške na kontrolnoj ploči. Dolazi sa tempomatom, automatskom dvozonskom klimom te automatskim mjenjačem. Vozilo smo pregledali sa dijagnostičkim uređajem te na vozilu nema nikakvih grešaka. Izvrstan premium obiteljski automobil od prvoga vlasnika. Ovaj automobil možete rezervirati preko Neostar platforme. Na njega vam dajemo 12 mjeseci jamstva, te ga je također moguće kupiti putem financiranja. Čekamo vas na probnoj vožnji. Pozdrav!